Dragi okupljeni građani grada Zagreba, dobronamjernice i turisti, dobrodošli na još jedan festival kočija ili kako se zove Ratha Yatra, koji je organiziran u ime Međunarodnog društva za svjesnost Krišne uz svesrpnu podršku i suradnju, svesrpnu podršku indijske ambasade i suradnju sa gradom Zagrebom. Ovaj festival se održava u svim većim gradovima u svijetu, pa tako se sad održava i našem glavnom gradu. I naša se ceremonija sastoji najviše u toga što plešemo i pjevamo. Više nećemo puno odugovlačiti. Sada ćemo izvesti jednu ceremoniju uvoda u Ratha Yatru, koju će, zato ću pozvati naše uvažene goste da s tom ceremonijom otvore Ratha Yatru. Molim vas, njegovu ekscelenciju, Sandip Kumara, da se pridruži ovdje, svetost Plodananda s vami, i počet ćemo ceremonijom kokosa koju možete, ako hoćete vidjeti, doći malo bliže. Hvala vam lijepo, veselite se. Yeah, that's right.